Aleksandar Leso Ivanović, Ljudi Sirke. Ima na svijetu mirnih, dobrih ljudi, što kroz život nečuno i tiho gaze, kao da nogom stupaju na pamuku. A naše oči nikada ne opaze ni njih, ni njinu tihu radost ili muku. Ima čutljivih patnika na svijetu, što se samo umorno i gorko nasmiješe na ljude, kad se o njih teško ogriješe i sumnjivo ih nevini na ovih cvijetu. I ima ljudi usamljenih i bolnih, sa obrazima upalim i žutim, što ne čujem se ni smijeka ni plača, što žive kao samotna i divlja drača, ali sa bodljama unutra okrenuti. Da nijednom nikog ne ogrebe i da nijednom nikog ne ubodu, da samo svoje rođeno srce i sebe. Njih ne vidi naš oko kad ih svijeta, kad tiho prođu u mimogredu mirnu, jer nikog oni ni laktom ne dodirnu u vječnoj gužvi i vrebi ovog svijeta. I žive oni tako, nečujni i nevesni, i mile kao sijanje, kao vrijeme i sati. I te kad umru, slomljeni i uveli, objave crni posmrtni plakati da su i oni sa nama živi.